Danas želimo hrvatskim građanima vratiti nadu i optimizam. Jer doista, s HDZ-om na vlasti, Hrvatska je zemlja bez budućnosti. Jedna neuspješna zemlja zato što naši najbolji sinovi i najbolje kćeri odlaze u druge države, tamo gdje se njihovo znanje i njihov rad cijeni. Svima koji se smatraju domoljubima, želim se obratiti i reći im, HDZ vas je prevario. Oteo vam je državu, urušio je institucije, iscrpio je resurse i sada je toliko bahat i pokvaren pa se hvali da još jači ide u još jednu svoju pobjedu. Njihova pobjeda je naš zajednički poraz, kao države, kao nacije, kao jedne male i mlade državice koja je sanjala neku bolju budućnost. HDZ nema većinu u ovoj zemlji, nikada ju nije ni imao, ali ima mašineriju s kojom uspijeva uzurpirati vlast. I zato je važno izaći na izbore i donijeti odluku kome povjeriti u ruke da odlučuje o našoj zajedničkoj sudbini. Stala sam uz ove ljude zato što smo svi duboko svjesni da ova država treba obnovu, da treba rekonstrukciju svojih institucija i državnih tijela, da treba stvoriti prosperitet, da treba stvoriti jednake šanse svima. Možda nismo idealni, možda smo u prošlosti griješili, možda smo se u prošlosti međusobno i raspravljali, raspravljat ćemo se i nadalje. Ali po istim principima i po istim kriterijima želimo stvoriti zemlju znanja, zemlju rada, zemlju u kojoj se naši ljudi imaju razloga, ali i ponosa vratiti. Izađite na izbore, 17.4. želimo dati novi život, bolji život svima. Hvala.